Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. Tijekom ove školske godine, a po evidenciji kojom raspolažu nadležni u distriktu Brčko, 93 romske djece redovito se školuje. Po evidenciji imam ukupno 93 romske djece koja pohađa obrazovanje. Od toga imamo 89 koje pohađaju osnovno obrazovanje. Na to imamo četvero koji pohađa srednje obrazovanje i momentalno imamo jednu na fakultetu. Svakako da je doprinio dosta rada i trude i nevladinog sektora, a ujedno i suradnja referenta za romska pitanja kao i menadžmenta sa školama, tako da po sadašnjoj evidenciji najveći broj izostanaka zabilježen je u naselju Prutače, gdje djeca neredovno ne dolaze, a roditelji to pravdaju siromaštvom. Tako da u suradnji sa menadžmentom škole i konstantnom komunikacijom roditelja sa referentom upozoravamo na važnost obrazovanja, a i zakonske mjere ukoliko dijete ne dolazi redovno na nastavu. Tako da konstantno smo u pregovorima, u razgovorima, da samo nije problem siromaštvo, da ima i drugih prepreka. Tako da težimo ka tome da što više djece se upiše u osnovnu, srednju, a i na fakultet. Otvaranjem dnevnog centra na području Brčkog distrikta, po evidenciji dnevnog centra ukupno redovnih korisnika imamo 50. To je jako veliki broj djece koja dolazi tu da se opismeni, a dnevni centar radi po nastavnom planu i programu osnovnog obrazovanja te ih sprema za pripremnu nastavu, tako da 28 djece će na proljeće da krene, tako da zaista je to jedan pozitivan primjer gdje eto kroz razne aktivnosti omladinskog centra Vermont radili smo jednu od aktivnosti u naselju Prutače, u osnovnoj školi Prutače, gdje smo radili radionicu opismenjavanje roditelja i važnost obrazovanja romske djece, gdje je jako veliki broj roditelja došao i odazvao se tom pozivu i shvatili, roditelji su došli do zaključka šta doprinosi obrazovanje, a koje su kaznene odredbe ukoliko dijete se ne obrazuje. Tako da zaista mogu s pravom da kažem da se na jedan način poboljšava status, ali da još dosta treba truda i rada kako bi podigli na veći nivo obrazovanje, znači djece, da djeca budu što redovnija, da što više prati nastavu, da ih obezbijedimo svjetski školski pribor, jer evo kroz razne humanitarne organizacije, međunarodne organizacije mi uspijevamo djeci koja su pretežno u naselju Prutače na marginama i ivicama života, nemaju ni svjetske, nemaju ni torbe, nemaju ni olovke, tako da se kroz razne humanitarne aktivnosti obezbijedi djeci osnovni školski pribor. Stanje sigurnosti na području Županije Posavske u proteklom tjednu ocijenjeno je kao zadovoljavajuće. U tijeku izvještajnog perioda u vremenu od 6. do 12.3. 2017. godine operativna dežurstva organizacionih jedinica MUP-a su zaprimila 3 prijave kaznenih djela. Najčešće su prijavljivana nanošenja tjelesnih povreda u tučama. 5 prijava prometnih nezgoda, najčešće uzrokovanih nepropisno izvedenim radnjama vozila. Zaprimili smo 1 prijavu narušenog javnog reda mira koji je narušen tučom, te 9 prijava ostalih događanja. Najčešće su prijavljivana prekoračenja radnog vremena ugostiteljskih objekata na području općine Orašje. Što znači da smo u tijeku proteklog tjedna, u vremenu od 6. do 12.3. tekuće godine zaprimili se ukupno 18 prijava naših građana za kompletno područje Županije Posavske, te s razlogom tjedan iza nas smatramo u potpunosti sigurni. Udruga žena oboljelih od raka dojke Narcisa Orašje i danas je obilježila Dan Narcisa, koji je obilježen u sve tri općine Županije Posavske. Možemo poručiti da udruga žena oboljelih od raka dojke Narcisa Orašje funkcionira već duže godina na području općine Orašje. Njihov rad je prepoznatljiv. Prepoznatljiv je prvo razloga što je humanitarnog karaktera. Dakle, nastoji se upoznati žene o potrebi preventivnog pregleda, dakle da ne bi došlo do onog težeg slučaja, odnosno do raka dojke, što je, od čega je udruga i osnovana.
općina Orašje svake godine nastoji moralno, a i financijski pomoći rade udruge kroz sredstva koja smo predvidjeli za udruženja. Između ostalog, to je udruga koja aplicira na taj program i općina Orašje uvijek podržava ta sredstva. Jako je bitno dati potporu, pošto ja imam i u obitelji i bližoj i daljnoj takav slučaj i uvijek sam, bez obzira da li je u mojoj obitelji ili nekoj drugoj, treba dati ženama potporu i u svakom slučaju bih poručila svim ženama da se redovno kontrolišu, što i sama radim da bi spriječila ili prevenirali tu bolest. Mogu vam reći da je slabo. Naši ljudi nisu osvijestili što se ovoga tiče, nisam zadovoljna. Jako udruga puno radi na osvješćavanju javnosti, jako puno imate edukacija. Evo, imamo sve, medija, sve mi to znamo, ali jednostavno ne znam da li je to naša sredina takva da jednostavno prolaze, ono, ignorira ili pogledali ili ne. Ili... Znači, tako, morat ćemo se još uvijek... Ja mislim da treba još, jeste, još više, jer smo bili smo mi recimo prošle godine u Osijeku, ma da vidite vi šta je to. To nije niko prošao da nije skrenio na vratima, ne treba njemu narcisa. On je došao da pomogne. Ne radi se to ni u novcima, jer nije svako uopće, daje. Da. Baš to, baš to. Svako daje od srca koliko može. Znači, uopće nije bitno jedna marka i jedna marka. Da. Ali baš ništa i ono, okreni glavu i da ga uopće ne zanima, da ne baci oko na to. A i tko nema, evo danas su baš razgovarali o tome, da se može samo biti potpora po razgovaranju sa vama. Je, baš to, baš to. Nije uopće bitno. To sad kada je financijski iznos je najmanje bitan u tome sve. Tako je, dobro, to ide za udruku i dobro dođe, recimo. Ali ako nema, normalno da danas nema svako. Da, inače, koliko dugo ste vi u udruzi? U udruzi sam od 2013. godine, tad sam joj boljala. I odmah sam se uključila i super. Ja inače volim druženja i prijavni. Udruga puno pomaže i u psihičkom smislu, u materijalnom smislu, onako ovisno o svojim mogućnostima. Baš to, ovisi o svojim mogućnostima. Sad kažemo, inače se ovako sastavimo par puta godišnje, tako na kavi, tek toliko da se vidimo što se dešava, koja je u kojoj fazi, uvijek nešto. Super. Ne znam šta da kažem, jednostavno... Da ne okreću glavu. Da ne okreću glavu, to nije to, jednostavno ne shvaćaju, ne daj Bože nikome, ne znaju šta je to i šta to znači u jednoj obitelji. Jeste, kad se suočiš s tako teškom bolešću. Pušenje na javnim mjestima u Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro bi moglo postati prošlost. Prema podacima Federalnog ministarstva zdravstva, gotovo svaka druga osoba u federaciji aktivno konzumira duhanske proizvode. U našoj zemlji gotovo je postalo nezamislivo ispijati kavu bez cigarete. No ukoliko zakon o ograničenoj upotrebi duhanskih prerađevina stupi na snagu, pušači će na brojnim mjestima na to biti primorani. To se tiče ograničenja upotrebe duhanskih proizvoda, ona se odnose na sve zatvorene javne prostore, radna mjesta, javni prevoz, javne skupove i privatne automobile ukoliko se u njima nalaze maloljetne osobe. To znači podrazumijeva i ugostiteljske objekte kao zatvorena javna mjesta, što znači da će u zatvorenim javnim mjestima, uključujući i ugostiteljske objekte, je predviđena zabrana upotrebe duhana i duhanskih prerađevina. Ovim zakonom nisu oduševljeni vlasnici ugostiteljskih objekata. Svjesni su, ističu kako će utjecati na njihovo poslovanje. Mislim da će dosta utjecati na posao, ali ipak moj je prijedlog da gdje god postoji mogućnost u bilo kom objektu ugostiteljske branše, da se ipak odvoji pušački i nepušački dio. Praksa odvojenih prostorija za pušače pokazala se dobrom, no u tom slučaju u neravnopravan položaj dovode se ugostitelji koji nemaju mogućnost odvajanja prostorija. Mišljenja građana o ovom zakonu su podijeljena i dok je jednima prioritet uživanje duhana, drugi misli na zdravlje. Vlada donose neke zakone da ovu sirotinju pljačkaju, to je pljačka. Šta, pusti čovjeka nek puši. Ima tamo, stavi svako 100 metara onu pepeljaru, gasi cigaru i riješi problem. Strogo zabraniti, zaista. Zbog čega? Pa kompletno zbog zdravstvenog stanja, ljudi danas i uslova u kojima žive. Mislim da pušenje onako šteti, a pogotovo pasivni pušači tu najviše stradaju. Pa imamo mi puno pušača i to je ovdje dobra industrija. Iskreno ne treba, stvarno je nekako smetnja. Od nervoze do svega. Moje mišljenje da ne treba. Opasno po život, posebno mladi ljudi, nažalost, kad
šetam po parku pa vidim djecu od 15 godina da puše, to je ne vrlo ružno, vrlo štetno. Naravno da treba, jer nepušači ipak konzumiraju jedan dio nikotina i treba im omogućiti da normalno sjede u kafićima bez tog dodatnog problema. Ja ne pušim, ali ne treba uvesti sva ta moje prijatelje koji puše, koji ne mogu bez toga. Nisam pušač, ali uvela bi zabranu na javnim mjestima, zbog zdravlja. Navike konzumiranja duhana pored zdravlja odražavaju se i na financijsku situaciju građana. Ukoliko novi zakon stupi na snagu, odrazit će se još i više, jer se sankcije za kršenje ili neprovedbu kreću u iznosu od 250 do 15.000 konvertibilnih maraka. Pogotkom Krstanovića iz kaznenog udarca, Široki Brijeg je u uzvratnoj utakmici četvrt završnice Kupa Bosne i Hercegovine pobijedio Zrinjski rezultatom 1:0. Mislim da u ovoj dio utakmice ipak zasluženo. Smo prošli u polufinale, čestitao bi momcima, čestitao bi ekipi Zrinjskoga. Bile su obe utakmice fair i korektne. Ova druga utakmica, s obzirom na rezultat iz prve utakmice, odigrali smo pametno. Što je kolega rekao, čekali više na neku kontru i polukontru. Dočekali smo taj jedanaesterac, imali smo još na kraju nekakvih prigoda, međutim, sve u svemu, dosta napeta utakmica, važnost je bilo. Bilo je vidljivo da je važna utakmica i u nekim trenucima nismo bili ni smireni i nismo sprovodili ono što sam tražio od njih. Međutim, zasluženo, s druge strane, želim Zrinjskom isto da prvenstvo nastave ovako kako do sad guraju i želim im sve najbolje. Ono što želim je da čestitam Širokom Brijegu, znači na zasluženom prolazu. Oni su danas dobro postavili, znači čekali su nas na tu kontru, mi smo pokušavali, nismo uspjeli, taj penal je bio presudan i to je to. Mislim da je prije toga bio jedan faul, ali kaže, ono je bilo jako teško, oni su dobro postavili, to je to. Još jednom čestitam Širokom Brijegu, želim uspjeha i želim da osvoje taj kup. Bile su to vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz naš program.